4 dana i večeri, ukupno 70.000 posjetitelja. Tako je izgledao rezime prošlogodišnjeg novogradiškog glazbenog ljeta. O uspjehu manifestacije navedene brojke dovoljno govore, kao i zvijezde koje su se 2022. popele na ovu pozornicu. Međutim, postavlja se pitanje ima li Nova Gradiška dovoljno smještajnih kapaciteta. U vrijeme trajanja manifestacije novogradiškog glazbeno ljeto, osim što se popune svi kapaciteti, ali to je svega 140 smještajnih jedinica u gradu, popuni se kompletna okolica. Znači sve što imamo u okolici i pa evo, prošle godine su čak i slavonsko-brodski smještajni kapaciteti, odnosno ugostitelji ponudili čak i promotivne cijene za sve goste koji dolaze iz Nove Gradiške. I Slavonski Brod, i Požega, i Okučani, Novska, čak do Kutine su ljudi tražili smještaj koji su dolazili naravno iz daleka. Smještajnih kapaciteta dakle kronično nedostaje, posebno navodi Matijević, visoko kategoriziranih. Dobar hotel s popratnim sadržajima i većim brojem smještajnih jedinica je ono što bi za njih bio pun pogodak. To je zaista jedna od tema koje bi trebali mi raspraviti svi direktori turističkih zajednica i pokušati, ne znam, napraviti nekakvu analitiku i to prezentirati potencijalnim investitorima, da ne bi trebali imati straha ulagati u Slavoniju, smještajne kapacitete, neće ostati prazni. Jer posjeta, navodi, imaju cijele godine, ne samo u vrijeme velikih manifestacija. Mi se toliko trudimo i toliko imamo što ponuditi. Evo, kažem, osim ovih sadržaja, znači u Novoj Gradišku konkretno ne možete. Koji god vikenda dođete, tu se nešto događa. Nedostatak hotela boljka je koju dijele s turističkom zajednicom Požeško-slavonske županije, koja također iz godine u godinu nudi sve više, ali pitanje smještaja nije riješeno. Problem je to čini se cijele Slavonije, jer i Osječko-baranjska županija kao najveću manu vidi nedostatak smještaja s velikim brojem kreveta, posebno kada je kongresni turizam u pitanju te manjih, ali luksuznih hotela. Da su se dosadašnja ulaganja u ponudu isplatila, na novogradiškom području potvrđuju i brojke. Mogu reći da smo mi ovo prošlu godinu ostvarili 1000 noćenja više nego u prethodnim godinama, što je zaista velika stvar, kažem, obzirom na broj smještajnih jedinica koje imamo u gradu, i onda takvo povećanje, to nije povećanje od 5, 10, 15 noćenja, to je povećanje od 1000 noćenja. I razočarana sam u smislu što evo, to nije da turistička zajednica može izgraditi hotel, mislim da bi to sutra krenula s tim. Zato rade ono što mogu, a to je osiguravanje turističkih sadržaja kroz čitavu godinu. Sad krećemo od Uskrsa i onda kreću naša promenada u gradskom parku, volim ljeto i kulturu, kad završi to dolazi glazbeno ljeto. Ovo su samo 4 tematske glazbene večeri, ali mi čitavo ljeto u parku imamo nekakva događanja i to ni ne završi, već kreću pripreme za advent, evo, s kojim se isto moramo pohvaliti da je ove godine bio drugi najljepši advent u Hrvatskoj, ali mislim u kategoriji zaista jakoj, u konkurenciji zaista s Vinkovcima smo bili koji ima 32.000 stanovnika, to sve govori. Nadaju se zato da će tu poruku shvatiti i investitori.